U ime Kluba zastupnika Hrvatskih suverenista govorit će poštovani zastupnik Marko Milanović Litre, izvolite. Hvala vam poštovani predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege. Moramo biti oprezni prema onima koji bi htjeli nauditi našem narodu, bilo da se radi o stranim agresorima ili domaćim nasilnicima. U nedjelju navečer smo saznali kako su tri osobe, Luka Abramović, Matej Krunić i Lovro Pavelić, BMW-om nepropisno uletjeli i divljali na skijaškoj stazi, zbog čega je vozilo zapalo u snijegu, nakon čega su tražili pomoć od pripadnika Hrvatske gorske službe spašavanja da izvade isti automobil, što su HGSS-ovci odbili. No, uslijedio je brutalan napad na HGSS-ovce, u kojem su ozlijeđena dva muškarca i jedna djevojka. Ti napadači nisu bili obični građani, među njima su se našli i obučeni borci koji su u nedjelju navečer harali po Platku. Napad je bio divljački, a žrtve su ostale sa slomljenim kostima i drugim fizičkim ozljedama. Jedan pretučeni HGSS-ovac ima ozljede kralježnice, vratne kralježnice. Pretučena djevojka ima unutarnje krvarenje u plućima, što smo saznali sve putem medija. No, hrvatska javnost ni danas ne zna rezultate alkotesta i kvalifikacije ozljede žrtava od službene vlasti, koji su tijekom cipelarenja vikali, odnosno, pardon, napadači su tijekom cipelarenja vikali, znate vi tko smo mi. A ti istoj sinovi HDZ-ovaca su samo prekršajno prijavljeni zbog drskog ponašanja, a danas doznajemo da su prekršajno prijavljeni i HGSS-ovci. Ovo je neprihvatljivo. Kako je moguće da tri čovjeka divljaju, a samo prekršajno odgovaraju? Kako je moguće da javnost još uvijek nema saznanja o službenim podacima oko kvalifikacije ozljeda? Ljudi imaju pravo znati, zaslužuju odgovore, a odgovore moraju dati nadležne državne službe. Nakon ovakvog slučaja trebamo se zapitati rade li te državne službe u korist hrvatskog naroda ili je njihova primarna zadaća osiguravanje mirnog sna sinovima HDZ-ovaca. Sve oko postupanja tih državnih službi, i to ne samo u ovom slučaju, daje nam zaključiti kako je nepotizam, korupcija i prikrivanje zlodjela vladajuće većine primat u njihovom poslu. Ne smijemo dopustiti korumpiranim, sebičnim i stranačkim interesima da drže šapu na našim ljudima i našim institucijama. Ali jedini koji imaju moć u svojim rukama su građani koji moraju izaći i glasati na predstojećim izborima, te poslati jasnu poruku da nećemo tolerirati ovakvo ponašanje i da ne prihvaćamo da u našoj domovini postoje jednakiji od jednakih. Da ne prihvaćamo njihove ustaljene prakse gdje je jedino članska iskaznica HDZ-a ima jednako značenje kao i get out of jail free card u Monopoliju. Izmjenom kaznenog zakona 2015. godine nasilničko ponašanje je samostalno kazneno djelo u članku 323 koji glasi: tko nasiljem, zlostavljanjem, iživljavanjem ili drugim osobito drskim ponašanjem na javnom mjestu drugog dovede u ponižavajući položaj, a time nije počinjeno teže kazneno djelo, kaznit će se kaznom zatvora 3 godine. Nedopustivo je da su napadači u ovom slučaju samo prekršajno prijavljeni, a da se policija o slučaju oglasila tek 2 dana nakon samog napada. Policijska uprava Primorsko-goranska izvještavala je putem priopćenja od ponedjeljka o slučajevima koji su unutar područja njihove nadležnosti, ali niti jedne riječi nismo mogli čuti o sinovima HDZ-a. Niti jednu jedinu. A javnost zaslužuje odgovore, zaslužuje pravdu, ali ne zaslužuje ovakvu vlast i ovoliku razinu umreženosti vladajuće elite. Moramo zaštititi hrvatski narod i osigurati da se u svakom trenutku poštuje njegovo dostojanstvo i pravni poredak koji služi hrvatskom narodu, a ne koji služi HDZ-ovim sinovima. Moramo se suprotstaviti onima koji bi htjeli iskoristiti hrvatske službe za svoje interese. Zaključno, moramo biti na oprezu, moramo tražiti odgovore i moramo pozivati na odgovornost one koji štete našem narodu i koji iskorištavaju i prostituiraju državne službe u korist svojih osobnih interesa. Predstojeći izbori su kritičan trenutak i hrvatski narod mora izaći glasovati protiv ovakvih političara, ovakvih politika i ovakvih državnih institucija koje su pokazale svu umreženost ovog sistema. Hvala.
Idemo još na zadnje iznošenje stajališta, to će biti Kluba zastupnika Mosta, a govorit će poštovani zastupnik Miro Bulj. Izvolite. Kontinuitet izdaje nacionalnih interesa i tezgarenje sa najznačajnijim resursima RH nas je dovelo da ovaj Sabor ne znam uopće potreban ili uopće potreban izbor s čime mi upravljamo. Što je ono što je naše i u čemu mi odlučujemo? Spominjemo sa INA-u i arbitražu. Od bijelih noći pa do Ive Sanadera pa do zadnjeg čavla u kapselu lijes ova vlada koja je donijela da naši predstavnici u INA-i nemaju apsolutno nikakvu mogućnost da im se značaj glasa, mogu tamo primati nekakve naknade. Dovedeno je do toga da energetski smo preovisni, da smo tvrtku predali MOL-u na kriminalu koji je počeo od bijelih noći, da ne bi sada neku drugu stranu SDP ili nekoga prodavao, a završilo sa Ivom Sanaderom. I to je činjenica. Krećemo dalje. Vidimo pomorsko dobro. Založno pravo na 50 na 100 godina dobijaju koncesionari, znači banke mogu u konačnici na 100 godina, to je već i vlasništvo, i pomorsko dobro mogu postati. Mi smo postali parkiralište starih osoba koje dođu ovdje po stare dane u Hrvatsku. Što se tiče voda, evo da je državni tajnik, sveli ste nas na to da smo teleoperaterima dozvolili da upravljamo državom. I je Andreja Plenkovića vlada u biti ona kojom upravlja obitelj Mišetić. Dobro slušajte. Teleoperateri imaju najveći dobit u Republici Hrvatskoj. Najviše im se pogoduje. Mi smo pri vrhu po korupciji u Europi. A najgore internetske usluge imamo. Zbog čega? Jer pogodujemo teleoperaterima. Teleoperateri se ne ponašaju kao u Hrvatskoj. Pa znate kako je HT otišao? Kako otišao, to je telekomunikacije i pošte, kako li se zvalo prije dok je bilo to Hrvatske države. Pa Mudrnić prodao, Mudrnić postao direktor kad se Deutsche Telekom na te podružnici. Pa to je jad i bijeda. I mi ovdje sidimo i pravimo se čoravi. I sad dolazimo do toga, teleoperateri nas tuže, 2015. žale se Europskoj komisiji i kažu da su oni diskriminirani u Hrvatskoj, a najveću dobit u Hrvatskoj, najmanja ulaganja u Hrvatskoj. Europska sredstva za široko pojasni interes, što je dobro. Kome idu? Teleoperaterima, ne lokalnim samoupravama. To moja županija nameće. Ja ne želim to kao gradonačelnik. Ja želim da infrastruktura bude vlasništvo lokalne samouprave, da od tog prometa zarađujemo mi, da svi teleoperateri koriste to pod istim uvjetima. Sve smo pridali u strane ruke. Još se rugaju s nama i moramo im plaćati kazne. Pa znate što je bio MOL za INA-u? Ništa, nebitan. I na kriminalu tada Ivo Sanader je dao to u ruke. Tada uz poticaj naravno pokojnog Joze Petrovića, sad čovjek nije živ pa ne treba govoriti zbog čega je pala vlada koja je bio Tihomir Orešković, to jest zbog Karamarka. To su činjenice. I onda državni tajniče, o čemu mi raspravljamo? O direktivama. O direktivama Europske unije. Da se prilagodimo. Kome? Što? Što mi štitimo? Pa vodovod Cetinske krajine kad dobije Kijevo, kad dobije Civljane, kad dobije Vrliku, to je mali broj potrošača, stotine kilometara gubitaka. Stotine kilometara po cestama županijskim, i to će vodovodi plaćati kao i teleoperateri, da bi se pogodalo teleoperaterima. I Oleg Butković, ključna figura vlade Andreja Plenkovića, taj zakon daje ovdje na Sabor i vi kolege to izglasajte. I dovest će do upitnosti dosta vode građanima, sve će to građan mora platiti. To je korupcija na najvećoj razini pogodovanja teleoperaterima u ovome trenutku. Jer je Europska komisija rekla da je u istoj situaciji teleoperater i vodovod, što nije istina. To je jedan ogroman problem. To ide ka privatizaciji i vodovoda. Ili neodrživ. Mi umjesto, ova boca je skuplja, ovaj mali, koliko 2,5 deca, je skuplja na benzinski za autoput nego od litra nafte. Da. I mi ne znamo time gospodariti. Zašto vodovodi
naši javni ne bi ovo mogli napuniti i prodavati, pa imati prihode, pa će biti voda besplatna našim građanima na špine i slavine. E, to ne može, jel? Zašto? Jer pogodujemo sponzorima vas koji ste na vlasti i ne smijete zbog obitelji Mišetić te dinastije, ni Plenković, ni vi kvrknuti.